U organizaciji Konjičkog kluba Zagreb i Hipodroma održao se drugi natjecateljski dan 54. lipanjskog turnira u preponskom jahanju. Izvrsni vremenski uvjeti privukli su gledatelje, koji su uživali u nastupima sjajnih konja i jahača. Na visini prepona od 110 cm slavila je Petra Lazarević na moru. 10 cm više prepone najbrže je slado Renato Levanić na Kamili, dok su na 140 cm najuspješniji bili Renato Levanić na Lokaliti i Janka Krašovec na Kabanu. Sutra će se s početkom u 16:30 održati utrka za trofej grada Zagreba.